Festival domoljubnog filma Gordan Lederer opet je izazvao veliko zanimanje javnosti. Ovoga puta u Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću, gdje se tražilo mjesto više. Mi smo svjesni kako se širi neistina o Domovinskom ratu i o hrvatskim braniteljima. Mi želimo približiti svim građanima Hrvatske i svoj djeci istinu o Domovinskom ratu i istinu o hrvatskoj povijesti. Publika je u Zaprešiću imala priliku pogledati film Ovčara neispričana priča, a predpremjerno je prikazani film 100 godina srbijanskog terora u Hrvatskoj redatelja Jakova Sedlara. Ovih dana navršava se 100. obljetnica stvaranja Jugoslavije. Kao što znamo, nakon Prvog svjetskog rata, koncem 1918. ta je država nastala. I govori zapravo o svemu što se događalo u toj državi, a događalo se po Hrvate, ja mislim, najgore stvari u povijesti. Apsolutno najgore stvari u povijesti su vezane uz Jugoslaviju i to je, smatrao sam da je dobro posebno zbog mladih generacija koje ne znaju toliko i koje nisu educirane o tom dijelu, groznom dijelu hrvatske povijesti, da nešto više saznaju. To je znači film o faktografiji zadnjih 100 godina. Tekst potpisuje Nenad Piskač, te u snimke koje ga prate vjerno prikazuje istinu države koja je, kako tvrdi autor, srećom nestala. Film je izazvao veliko oduševljenje kod zaprešićke publike, no iako tek predpremjerno prikazan, već je izazvao polemike. Vrlo je neobično da film samo zbog svoga naslova je izazvao niz negativnih komentara. To je pokazuje u kakvoj je bolesnoj situaciji mi živimo. Naime, po naslovnici DVD-a da se javljaju svi mogući i nemogući ljudi okolo koji pljuju, ja mislim da je to zaista jedna bolesna situacija i to pokazuje zapravo gdje živimo, odnosno to pokazuje koliko ovi ljudi koji su u nekim medijima, odnosno u većini mainstream medija, zapravo zastupaju tu ideju koja je po meni, nego inače formalno, hvala Bogu, propala, ali njih vrijeđa uopće kazati da se radi o srbijanskom teroru zadnjih 100 godina, a on je nažalost prisutan. Kao i film, tako i festival u dijelu hrvatske javnosti naišao na otpor. No to organizatore ovog jedinstvenog projekta nipošto neće spriječiti da nastave prenositi istinu koja se ne smije zaboraviti. Napominjem da mi ne snimamo filmove, mi produciramo filmove, prikazujemo, autor svaki odgovara svoj film. Mi imamo umjetničko prosudbeno vijeće koje pogleda filmove, znači ono pogleda vjerodostojno filma, umjetničku kvalitetu, tu su ljudi od imena, tu je Jakov Sedlar, Hrvoje Hitrec, Obrat Kosova, Nenad Piskač, književnik, tu je general Rudis Cipčić, evo neke sam izostavio i zaboravio, ali tu akademik Samadžija, povjesničar Samadžija, znači jedna imena koje gledaju vjerodostojno tog filma i koje gledaju umjetničku neku kvalitetu. Projekcijom u Zaprešiću festival je za ovu godinu završio, a nastavlja se već iza nove godine kada su u planu projekcije u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini.